Zasigurno ste prolazili rijekom, te se u bilo kojem obliku transporta, bilo to hodom, autom ili busom, pogledali oko sebe te uočili raznolikost građevina i arhitekture koja seže u daleku prošlost. Također ste zasigurno primijetili golemu količinu zgrada koje sada propadaju, no u njihovoj prošlosti bujale su životom. Postoji dobrih vijesti. Projektom Rijeka 2020. Rijeka je uložila fondove u obnovu nekih od tih građevina, odnosno u njihovu prenamjenu. Jedna od građevina koja nažalost nije mogla dobiti tu privilegiju je Teatro Fenice. Teatro Fenice izgrađen je 1914. na mjestu nekadašnjeg otvorenog kazališta. Prema idejnom projektu Eugenija Caligeia koje je djelomično izmijenio Theodor Draxler. Zbog ratnog stanja i nedostatka financijske potpore, od idejnog projekta izgradnje kulturnog centra, zgrade kazališta, kasina, koncertne dvorane izgrađeno je samo moderno kazalište čija je nosiva konstrukcija od armiranog betona. Kazalište je moglo primiti 2000 gledatelja, a sačinjavaju ga parter, galerija, 2 reda loža. U izgradnji su primijenjeni mnogi tehnički noviteti, armirano-betonske konstrukcije i sustav cugova za upravljanje scenom. Južno pročelje dograđeno je 1922. prema projektu Giovannija Rubinića. Nakon izgradnje rekonstruiran je glavni ulaz i preuređena dvorana. Teatro Fenice nalazi se na listi zaštićenih kulturnih dobara u registru kulturnih dobara Republike Hrvatske. Iako se kazalište danas ne koristi, građevina ima kulturološku vrijednost sa obzirom na to da čuva uspomenu na gotovo stoljetnu kulturno-umjetničku aktivnost koja se u njoj odvijala. Putovi brodova su žive kucavice našega vremena. Pomorci su danas radnici velike industrije na svim morima svijeta. Luka je pogon. Djelatnost luke koordinira zajednica lučkih poduzeća. Tu se rješavaju i unutrašnji i međunarodni problemi luke. Svaki prelaz u operativnu zonu prelaz je u inozemstvo, ali ne u jedno, nego u 10, 20, onoliko inozemstava koliko je zastava u luci.
Manipulacija drvom ovdje je već tradicija. Iz generacije u generaciju radnici Riječke luke rukuju drvom. Drvo iz austrijskih, čehoslovačkih i jugoslavenskih šuma suši se, sortira, markira i otprema u luke Mediterana, Levanta, Srednjeg i Bliskog istoka. Svaka vrst tereta traži posebno radno iskustvo. Rukovati bačvama može samo zato izučen radnik s poznavanjem karaktera robe i smislom za ekonomiju prostora. Putovi mora nastavljaju se u putove kopna. 2 željezničke pruge, elektrificirane i 5 autoputova spaja Rijeku sa centralnom Europom. A veliki dio prometa Riječke luke rasuti su tereti, ugljen, rudače i... Zgrada Eksport drva i dalje je zvana oronula, no njezin unutrašnji prostor se sve više upotrebljava za različita događanja. Koncerti, u ovom prostoru se održala izložba koju je vidjelo više od 1,5 milijuna ljudi. Koristi se i za vrijeme svjetsko poznatog riječkog karnevala. Za uspostavljanje tvornice duhana u Rijeci ključan je bio carski patent donesen 20. studenog 1850. koji se odnosi na monopol u proizvodnji duhana. Tvornica duhana koristila je prostore takozvanog H-kompleksa, odnosno nekadašnju pogonsku zgradu šećerane. Paviljoni su međusobno bili spojeni aneksom, pa su pritom tvorili tlocrtni oblik slova H, odakle proizlazi naziv. Tvornica će prve izmjene pretrpjeti tek krajem 60-ih kada se kompleks proširio historicističkom trokatnicom, takozvanim T-objektom. Nekoliko godina nakon prestanka rada tvornice, u kompleksu će od 1945. do 1995. djelovati tvornica motora i traktora Rikard Benčić. Ja sam Milica Đilas, viša muzejska pedagoginja u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci. Nalazimo se u središtu arhitektonskog kompleksa bivše tvornice Rikard Benčić. Oko nas su preostale zgrade toga kompleksa koji ima dugu povijest i vrlo zanimljivu budućnost. Povijest ovoga kompleksa seže u 18. stoljeće kada je tu osnovana, odnosno započela raditi rafinerija šećera. Rafinerija šećera osnovana je u sredinom 18. stoljeća i bila je prva rafinerija šećera u tom dijelu Austrije, Austro-Ugarske. Najstarija zgrada rafinerije šećera je ova sa naše lijeve strane, odnosno sa moje lijeve strane, zgrada koja je sada u Skelama, a koja je zapravo i najvrijednija, arhitektonski i umjetnički najvrijednija zgrada sa karakteristikama kasnog baroka i bogatom unutarnjom opremom, bogatim oslicima reprezentativnih dvorana. Zgrada je služila kao sjedište direktora rafinerije šećera i ujedno i kao magazin za rafinirani šećer, magazini su bili u prizemlju i u najnižim etažama.
Nakon prestanka rada rafinerije šećera u ovom kompleksu je započela raditi tvornica duhana koja je djelovala do 1945. godine i naravno širila se na novo izgrađene objekte. Iza mene vidite jedan takav od preostalih objekata tvornice duhana, ovo je ciglena zgrada koja se upravo započela, na kojoj su upravo započeli radovi na prenamjeni. Zgrada će biti dječja kuća koja će okupiti sve ustanove u kulturi grada Rijeke koji će tu organizirati programe za djecu od 7 do 12 godina. S moje desne strane je takozvani T-objekt, jedan od velikih objekata, preostalih objekata bivše tvornice duhana i kasnije tvornice Rikard Benčić, koji će biti prenamijenjen za gradsku knjižnicu grada Rijeke. Radovi još nisu započeli, zgrada je još uvijek ovako u prilično lošem stanju, ali budimo optimisti da će se i to uskoro dogoditi. Svi ti objekti zapravo su dio velikog projekta koji se radi za 2020. godinu, odnosno za Europsku prijestolnicu, za Rijeku kao Europsku prijestolnicu kulture.